Klub nacionalnih manjina, njih osmero, surađivali su prije vlada HDZ-a koje ja predvodim i vjerojatno ću u nekoj dalekoj budućnosti surađivati i nakon što naše te vlade više ne budu na dužnosti. Dakle, oni surađuju stalno skupa, a mi ćemo ovim okolnostima formirati većinu koja je dovoljna za formiranje vlade. Sutra imamo sastanak. Dobro, vidjeli smo još danas kako je... Dobro, šta ću vam ja tumačiti vrlo jasne izjave zastupnika s kojima surađujemo odlično i koji nas podržavaju sve ove godine, zato što imamo povjerenje, partnersku suradnju. Dakle, što je bitno za razumjeti, svaki od zastupnika nacionalnih manjina ima svoj elektorat, ima svoja tijela. Ta tijela, onima koji su izabrani u Hrvatski sabor, povjerava određeni mandat. A taj mandat se sastoji u tome kome da poklone prvo svoj potpis, prigodom skupljanja potpisa za mandatara, a drugo kasnije svoj glas, prigodom izglasavanja povjerenja vlade. To je jasno.